Moje ime je Dino Purić, dolazim iz Daruvara, imam 25 godina i bavim se glazbom od prilike 9 godina. Glazba je jedan ogroman dio mog života. Izvukla me kroz nekakve teške životne situacije i uvijek mi je oslonac. Neki ljudi imaju hobije kao crtanje, neki ljudi idu trčat kad su pod stresom, ja idem pjevat. Kad si bio puno, puno mlađi nego sad, stvari nisu išle vrlo jednostavno u tvojom životu. Iz BiH u tuđu zemlju, nit prijatelja, ajmo to tako nekako reći, i tražio si se dosta dugo. Jesam, pogotovo u tim ranim godinama osnovna škola. Mogu reći da me nisu prihvaćali na početku ili nisu bili toliko obzirni prema meni. Ali u svemu tome ja mislim da mi je pomogla glazba i sad se uopće ne osjećam strano u svom gradu. Definitivno mislim da ta činjenica što nosim sevdah u sebi da mi je pomogla u nekakvoj glazbenoj širini. Je li ovaj sevdah od vas povukao? Kažemo da mu je svejedno ili džez ili sevdah, da je to sve glazba, ali... Pa ja inače volim sevdah, ali mislim da moj suprug više i da je to od njega naslijedio. Uvijek volim reći da je glazba hrana duše. Zamislite kakav je to stol, kakva je to večera kad imate puno žanrova, puno vrsta glazbe. Duša vam je puna.